30.000 sudionika okupilo se na 10. susretu Hrvatske katoličke mladeži u Vukovaru 29. i 30. travnja. Krist nada naša bilo je geslo susreta, ali i životna istina koju su svojim sudjelovanjem potvrdili ovi mladi vjernici. Pa meni je iskreno jako veliko ispunjenje jer stvarno jako volim crkvu, jako volim svoju vjeru. Jednostavno nisam mogla doći kada dođe ovaj dan, da dođemo ovdje, da se svi zajedno družimo. Ovi ljudi, sve ovdje što se dešava, stvarno i Vukovar, sami znate njegovu priču i sve, predivno je. Stvarno je predivno i ne može se opisati. Treba svak doći ovo i osjetiti, vidjeti, jer se opisati ne može, ne mogu vam reći riječima, stvarno je čudesno. Svima preporučavam da kad tad, ako budu imali prilike, a imat će je sigurno, da dođu ovdje, mislim ne ovdje, nego na ovakav susret i da to dožive, jer ovo zajedništvo i sve, jednostavno, to se mora doživiti. Mladost je preplavila Đakovačko-osječku nadbiskupiju već u subotu. Po prvi puta u povijesti održavanja susreta prvo su se okupili u nadbiskupijskim župama na bogatom duhovnom i zabavnom programu. I upravo to smo željeli s ovim tu, dati još jedan korak naprijed, jedan naglasak da su župe, odnosno zajednica crkve Đakovačko-osječke biskupije, jest domaćin. A onda ćemo se svi zajedno, nakon što smo evo kao crkva molili, družili se, bili zajedno u župi, onda ćemo kao crkva se opet naći ovdje u gradu Vukovaru, gdje ćemo biti dijelom onog najvećeg, najljepše molitve nas kršćana, to je euharistijsko slavlje, i na taj način svjedočiti svoju vjeru. Želim se svima zahvaliti koji su se uputili ovdje prema Đakovačko-osječkoj nadbiskupiji, prema gradu Vukovaru, zahvaliti od svega srca što su se ohrabrili na dolazak ovdje. Nedjeljni program započeo je na memorijalnom groblju žrtava Domovinskog rata, a molitvu je predvodio monsignor Mijo Gorski, predsjednik odbora Hrvatske biskupske konferencije za mlade i zagrebački pomoćni biskup. Iako čuva spomena boli gubitke, memorijalnim grobljem vladalo je ozračje Uskrsa i zahvale Kristu za slobodnu domovinu. U istom raspoloženju mladi su se uputili prema dvorcu Elc, gdje je slijedio središnji dio susreta, euharistijsko slavlje. Mlade je na početku susreta pozdravio apostolski nuncij Alessandro Derico, prenoseći im pozdrave Svetog Oca i obećanje molitvene podrške. Papa je mlade katolike ohrabrio i porukom koju je potpisao državni tajnik Svete Stolice kardinal Pietro Parolin. Domaćin susreta, Đakovačko-osječki nadbiskup Đuro Hranić, u propovjedi je promišljao o izazovima koji se suprotstavljaju kršćanskoj nadi i pokušavaju ju ugasiti. Kao i dvojica učenika iz Emausa, i mi se često nadamo drugačijim ishodima naših života zbog čega se često razočaramo, a ne razmišljamo da možda moramo promijeniti vlastitu perspektivu. O bezumni iz pora srca, da prihvatite da svijeća izgarajući svijetli, da se u životu ništa istinski vrijedno ne postiže bez muke, bez žrtve i umiranja sebi. Da ovo društvo ne može postati bolje, humanije, poštenije i pravednije ako nema onih koji su spremni samoprijegorno služiti općem dobru, umirati sebi. Ako nema onih koji su spremni ljubiti i činiti dobro i onda kad nema uzdarja, ljubiti i onda kad treba oprostiti i biti veći od tuđih slabosti. Da nema i ne može biti blagostanja i napretka ako nema vas koji ste spremni učiti, studirati, marljivo raditi, biti postojani u dobru, odustajati od veze protekcije, mita i korupcije, od grešnih obrazaca ponašanja i od prizemne logike samo ovoga svijeta i biti zdrava alternativa u ovome svijetu. Ohrabrio je mlade sjećanjem da smo baš u Vukovaru naučili da Bog svojih ne ostavlja i da ne možemo računati samo na ljudske mogućnosti. Neka nedjeljni euharistijski stol doista bude u središtu našega kršćanskog života. Molimo ga
da nam bude blizu i u svjedočanstvu njegove ljubavi prema svakom čovjeku, u svakoj životnoj prilici i u svim okolnostima života. On, Krist, je nada naša. Amen. Na kraju slavlja monsignor Želimir Puljić, zadarski nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije, najavio je kako će se sljedeći 11. susret Hrvatske katoličke mladeži održati u Zagrebu. Mladi domaćini jubilarnog 10. susreta predali su križ susreta mladima Zagrebačke nadbiskupije, a nadbiskup zagrebački kardinal Josip Bozanić uputio je svima radosnu dobrodošlicu na susret 2020. godine. Susret Hrvatske katoličke mladeži puno je više od samog susretanja mladih članova crkve. U njemu je izvor snage za one koji nose budućnost Hrvatske i ohrabrenje za sve njezine stanovnike. Što ti posebno kući nosiš s ovog susreta i što ćeš ti pronijeti, donijeti Hrvatskoj s ovog susreta? Pa vjeru i snagu u bolju budućnost. Gledat ću stvarno drugačije svijet nekak. Vidim da je ovim ljudima bilo teže nego nama što je. Više ću cijeniti. Nosit će jedno lijepo iskustvo zajedništva. Crkve koja ide, ajmo tako reći, na filijale, koja ide, izlazi malo iz sebe i da susretne ove manje gradove gdje treba ljudima itekako poticaja da žive svoj svakodnevni život, jer znamo što je Vukovar prošao, znamo što prolazi Slavonija. Srce puno ljubavi, da. Zato što atmosfera je odlična i svi smo nekako ko braća i sestre i jednostavno prelijepo iskustvo i preporučujem svima da dođu 2020. u Zagreb. Kraj susreta obilježio je završni koncert na kojem su nastupili izvođači duhovne glazbe, ali i popularne domaće. Dojmovi se još nisu slegli, a mnogima će zasigurno biti snaga i poticaj do sljedećeg susreta Hrvatske katoličke mladeži. Ova sam svjetlo će svega padu, svadit ću te dan i da, i ne prezidim nikad čuju ime Kristova.